Dakle, ono što je važno istaknuti kada bih sebe ocjenjivao, ocijenio bih se jednakom ocjenom koju su me ocijenili građani na nedavnoj anketi, a to je 3. Dakle, dobar. Mislim da je naravno potrebno napraviti još puno toga više. Ja bi, obzirom da dolazim iz realnog sektora, neke stvari i puno brže presjeco, išlo bi to brže, ali pošto se radi o gradskoj upravi, onda neke stvari idu i sporije, jer se moraju sve naravno poštivati i zakonske procedure. Ono na što sam ja najponosniji o proteklih godinu dana je činjenicu da smo razriješili 3 velika spora grada Dubrovnika, to je Društvo prijatelja Dubrovačkih starina, Excelza nekretnine i Blaga djela. Mislim da je bilo sazrelo vrijeme da se tako nešto riješi, a u konačnici se to pokazalo i pozitivnim za proračun grada Dubrovnika, jer upravo iz tih institucija će doći otprilike nekih 50 milijuna kuna na kraju ove godine. Također, ponosan sam na činjenicu da smo uspjeli jedan projekt kao što je pročistač za vodu dovesti do kraja, a našli smo ga u očajnom stanju. Dakle, 10% izgrađeno, projektna dokumentacija uopće nije bila dovedena do kraja. Činjenica da su postojali problemi s izvođačem na terenu. Najlakše je bilo odustati u tom trenutku. Je bilo najlakše odustati, ali smo se vodili mišlju, nakon što odustanemo, krenemo u ponovno projektiranje, pa krenemo u odabir izvođača. Sve to skupa će uzeti najmanje godinu i po dana vremena. I zbog toga smo rekli idemo ovo izvesti do kraja, kako bi u konačnici taj pročistač koji građani cijelo vrijeme ističu kao najvažnija stvar, kako bi on postao i počeo raditi i služiti gradu Dubrovniku. Sutra punimo godinu mandata ove gradske uprave. Tom povodom smo izdali jednu malu brošuru u kojoj smo naveli sve ono što smo napravili u prvoj godini mandata. Istaknuo bih nekoliko stvari i zbog toga bih, ako evo možete samo da kolege vidu prezentaciju, dakle, u kojoj je u brošuri navedeno ono što je najvažnije napravljeno u mandatu, prvom mandatu prve godine ove gradske uprave. Dakle, prije svega tu je pročistač pitke vode i činjenica da smo ga zatekli na 10% izgrađenosti, bila je odluka krenuti dalje ili ne, odlučili smo da ćemo krenuti dalje i 12. ovog mjeseca će biti pročistač pušten u svoj probni rad. Dakle, tehnički će se onda utvrđivati ispravnost kako i na koji način funkcionira i ta priča polako dolazi svome kraju. Ono što je iznimno važno uz sve navedeno je i dozvole, brojne dozvole građevinske koje smo uspjeli ishodovati u ovom periodu od godine dana. Jedna od njih je iznimno važna, a to je građevinska dozvola za cestu Most doktora Franja Tuđmana Pobrežje. Nabava kreće kroz par dana, radi se i procjena za izvlaštenje, procjena zemljišta i nakon toga, nakon što se odabere izvođač, kreću i sami radovi. Također, više puta smo isticali i tijekom predizborne kampanje kako je nužno potrebno okrenuti se europskim fondovima i dobivati sredstva iz europskih fondova za obnovu naše spomeničke baštine. Jedan prvih primjera obnove spomeničke baštine su lazareti. Vidimo danas se oni već obnavljaju. Sredinom iduće godine će oni biti i završeni kao uistinu prvi primjer obnove spomeničke baštine europskim novcem u gradu Dubrovniku. Što se tiče ostalih iznimno važnih stvari, skoncentrirali smo se na stanove, stanogradnju, pitanje rješavanja stambenog pitanja za branitelje, nešto što je ostalo kao obveza grada Dubrovnika iz svih prethodnih perioda. Prošlo je puno vremena od Domovinskog rata do danas, a brojni branitelji koji imaju pravo na stambeno zbrinjavanje to svoje pravo nisu ostvarili. U suradnju s Ministarstvom branitelja gradimo 65 novih stanova za branitelje, a istovremeno osiguravamo i nove zone stambenog zbrinjavanja Nuncijata i Pobrežje. Ovdje moram spomenuti Nuncijat, UNESCO i ono što je iznimno važno, dakle odluku koju čekamo, koja bi za par dana trebala uslijediti
u Bahreinu, ona se odnosi na novu buffer zonu. Mogu istaknuti veliko zadovoljstvo da je na nedavnom sastanku predstavnika Ministarstva kulture Republike Hrvatske i predstavnika UNESCO-a u Parizu UNESCO istaknuo kako su iznimno zadovoljni svim potezima nove gradske uprave po pitanju očuvanja spomeničke baštine, posebno po pitanju upravljanja turizmom, odnosno upravljanja destinacijom. Jasno su rekli kako su pozitivni potezi vidljivi i vjerujemo, evo, i očekujemo jednu pozitivan odgovor od strane UNESCO-a na njihovoj konferenciji u Bahreinu. Također, ono što je iznimno važno za reći, započeli smo izgradnju dječjeg vrtića Palčica. Jučer ste vidjeli vijest kako je evo, i Ministarstvo demografije osiguralo i doznačilo gradu Dubrovniku 1.077.000 kuna za projektnu dokumentaciju koju smo uložili za izgradnju navedenog vrtića. Očekujemo i od Ministarstva rada i mirovinskog sustava također određeni dio sredstava, tako da u konačnici trošak po gradu Dubrovnik za izgradnju Palčice će biti znatno manji od 11,4 miliona kuna i manje ćemo trošiti svojih proračunskih sredstava. Dobili smo i građevinsku dozvolu za područnu školu Montovirnu, započeli smo postupak javne nabave i vjerujem da ćemo negdje u rujnu mjesecu započeti i sa samom gradnjom, naravno ako sve bude objektivno išlo onako kako treba, ako ne bude bilo žalbi i ostalog, ali neminovno je da izgradnja prve škole od 1970. godine do danas započinje za par mjeseci. Također, još jedna investicija, Europski fondovi, energetska obnova osnovne škole Lapad, 5,15 miliona kuna je osigurano iz europskih fondova i potpisan je ugovor i započinju radovi nakon završetka školske godine na energetskoj obnovi osnovne škole Lapad. Istovremeno smo putem našeg upravnog odjela za europske fondove i međunarodnu suradnju prijavili i ostale škole, ali i vrtiće i čekamo odluku po tom pitanju. Vodoopskrba je iznimno važna, više puta smo to govorili i rekli kako nam je cilj da u ovom mandatu ove gradske uprave dovedemo vodu do svake obiteljske kuće, što bi bilo naravno povijesni trenutak jer to do sada nije bilo. Istovremeno da pokušamo riješiti većinu problema s kanalizacijskom mrežom i vidite da gotovo svako 15-20 dana dobivamo neku novu dozvolu za izgradnju kanalizacijske mreže. Tako smo riješili sve probleme na Lopudu, riješili smo suđurađ na Šipanu, još nam je preostala Šipanska luka za riješiti, riješili smo Kalamotu, imamo građevinsku dozvolu za Orašac, imamo građevinsku dozvolu za Staru Mokošicu, izgradnju kanalizacijske mreže, Trsteno, tako da vjerujem da sigurno je pred nama jedan veliki investicijski zahvat po pitanju izgradnje kanalizacijske mreže, a pred nama je i dobivanje sredstava za koje smo uvjereni da ćemo stići sve potrebne rokove iz europskih fondova u iznosu od 500 milijuna kuna na projektu aglomeracije. U suradnji, ono što je isto tako važno za reći, Dom umirovljenika, u ovom trenutku se projektira Dom umirovljenika ispod bolnice, revidira se projektna dokumentacija Doma umirovljenika u Gružu i vjerujem u idućoj godini da bi mogli krenuti sa izgradnjom i velikom investicijom u ova dva doma umirovljenika. Što se tiče gospodarenja imovinom, tu sa zadovoljstvom možemo istaknuti činjenicu dobre suradnje sa Vladom Republike Hrvatske. Kupili smo vilu Čingviju koja će uskoro postati centar kompetencije i za koju očekujemo da ćemo dobiti preko 30 milijuna kuna bespovratnih sredstava kako bi zajedno sa županijom, sa svim obrazovnim institucijama uspostavili centar kompetencije u ovom iznimno vrijednom prostoru koji bi u potpunosti bio otvoren za građane i sve posjetitelje.
Također Ljetnikovac Bunić Kaboga, grad je postao vlasnik, većinski vlasnik navedenog Ljetnikovca i sada se već malo pomalo kreću održavati događanja kako bi se u potpunosti oživio taj prostor. Napravljena je revizija svih gradskih stanova, raspisan je novi natječaj za potencijalne buduće stanare. U idućem tjednu će prvi stanari dobiti i ključe od stanova, dakle sukladno onoj listi prvenstva. Ono što moram reći, dio stanara nas je tužio, odnosno tužio je grad Dubrovnik Upravnom sudu u Splitu. Prije par dana je bilo navedeno ročište i sve te žalbe su odbačene i dano je za pravo gradu Dubrovniku da ima pravo raspolagati svojim prostorima sukladno propisima koji su na snazi. Također, kao što smo više puta spominjali, donijeli su stanovi za opću bolnicu Dubrovnik i Domu zdravlja Dubrovnik i dodijeljen je prostor Domu zdravlja za pedijatrijsku ambulantu u Mokošici. Sada se radi projekt, on je pri kraju, za dan, dva će biti gotov i onda kreću radovi na uređenju pedijatrijske ambulante u Mokošici i prostora za logoped. U suradnji sa Ministarstvom kulture, Društvom prijatelja dubrovačkih starina, osigurali smo sredstva u iznosu od 14 milijuna kuna za državni arhiv. 2009. godine su zaustavljeni radovi na državnom arhivu, od tada do danas je prostor bio zatvoren. Znamo da se arhivska građa u gradu Dubrovniku ne skuplja od 70. godina i zato je iznimno važno bilo kako za grad, tako za državni arhiv, da imamo jedan prostor koji je adekvatan i koji može prikupiti svu potrebnu arhivsku građu. Ono što je iznimno važno, razriješili smo i sve odnose sa Društvom prijatelja dubrovačkih starina, postignut je novi, kvalitetni i povoljni ugovor za grad u iznosu 60% gradu Dubrovniku, 40% Društvu prijatelja. Istovremeno riješili smo i razriješili probleme sa Zakladom Blaga djela. Ona sada uredno funkcionira, iznajmljuje prostore, vratili su se i obrtnici u grad zahvaljujući upravo urednom funkcioniranju Zaklade Blaga djela. Ali smo dovršili i okončali pregovore sa Excelzom nekretnine i uskoro ćemo potpisati ugovor nakon konačnog pozitivnog odgovora Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Što se tiče internih događanja, reorganizirali smo gradsku upravu, konsolidirali poslovanje razvojne agencije Dure, koja sad je, odnosno čije prošlo poslovanje je predmet određenih postupaka i radnji Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Napravili smo u potpunosti analizu svih tvrtki u vlasništvu grada Dubrovnika, sve nepravilnosti i prijavili nadležnim institucijama. Ono što je još važno istaknuti ovdje, raspisan je natječaj za kupnju zemljišta za izgradnju objekta za beskućnike. Osigurana su i sredstva u proračunu za kupnju zemljišta za izgradnju azila za životinje. Za par dana će biti sam natječaj raspisan. Također važno je istaknuti, sjedište porezne uprave se vratilo u grad Dubrovnik, a sukladno dogovoru i sporazumu sa Ministarstvom pravosuđa vraća se i Trgovački sud i nakon dugog, dugog niza godina ponovno funkcioniraju kotari, mjesni odbori, što je također bilo jedno od predizbornih obećanja. Kroz upravljanje destinacijom već sam nešto rekao o tome što UNESCO misli o načinu kako smo započeli upravljati destinacijom, distribucijom kruzera koja još uvijek nije idealna, ali sigurno je da su manje gužve vidljive na cesti, da je opterećenje cestovne infrastrukture znatno manje. Evo, jučer je bio četvrtak, bio je velik broj kruzera u gradu, ali istovremeno nije bilo nekih značajnijih gužvi na prometnicama. Ono što nam je preostalo je uvesti reda u taksi djelatnost, na tome ćemo ustrajati. Počeli smo provoditi koordinirane akcije sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Prije par dana smo zaustavili velik broj taksista, većinu
onih, nažalost, koji nose Uber oznake smo pronašli kao izvršitelji koji ne radu legalno na području grada Dubrovnika i isti će biti sankcionirani, a kazne su uistinu velike. Potrebno je istaknuti, naravno, i gospodaranje javnim površinama i činjenicom kako smo započeli sa uvođenjem reda u javne površine na području grada Dubrovnika sa posebnim naglaskom da smo započeli koristiti sve one institucije, odnosno institute koji su unutar zakonskih ovlasti grada bile i prije, ali se nisu koristili, a to je prije svega pitanje oduzimanja stolova za sve one koje krše pravila grada Dubrovnika. Dakle, to smo radili i prošle godine, radili smo na početku ove sezone i prilikom bilo kakvog daljnjeg pronalaska nekoga da krši pravila grada Dubrovnika, da krši ugovore koje je potpisao s gradom Dubrovnikom, mi ćemo iste sankcionirati. Što se tiče prometne i komunalne infrastrukture, tu od svega možemo istaknuti povijesno čišćenje kanalizacije. Na Stradunu započeli smo prvih 30 metara, odmah smo rekli da će to biti opsežan i dugotrajan proces koji će trajati više od godinu dana, ali sigurno je da Stradun više neće plutati, da će one slike, odnosno fotografije ljudi kako plivaju na Stradunu tijekom velikih oborina u budućnosti postati prošlost i tako se nešto više neće događati. Moramo istaknuti činjenicu da smo u Brsečinama pokrenuli izgradnju priključnih cjevovoda na vodoopskrbnu mrežu, također projekt koji je zaustavljen prije 8 godina sa europskim fondovima u suradnji s općinom Dubrovačko primorje. Pokrenuli smo izgradnju cjevovoda od Riđice, Majkovi, Dubravica, dakle Dubravica malo selo na području grada Dubrovnika, vodovod će uskoro doći i do njih zahvaljujući europskim sredstvima. Navedenu investiciju ćemo službeno obilježiti 11. ovog mjeseca. Također izgrađen je kolektor odvodnje otpadnih voda u Malom Zatonu. Naveo sam sve već ove dobivene građevinske dozvole i ostale iznimno važne projekte na području kanalizacijske i vodovodne mreže. Što se tiče gospodarenja otpadom, nakon 20 godina smo konačno dobili svu dokumentaciju i završili priču oko Grabovice, dobili lokacijsku dozvolu, završili cijeli projekt za dobivanje građevinske dozvole, uskladili sa posljednje dokumente iz Požarcima. Ovih dana će se predati zahtjev za građevinsku dozvolu i očekujemo uskoro dobivanje građevinske dozvole za saniranje Grabovice, a onda očekujemo početak saniranja Grabovice ponovno koristeći europske novce i novce Fonda za zaštitu okoliša. Usvojen je plan gospodarenja otpadom koji je iznimno važan i strateški dokument grada Dubrovnika kako bi se uopće mogli koristiti europski fondovi, odnosno kako bi mogli dio gospodarenja otpadom novce za to dobiti iz europskih fondova. Također, prošireno je ugibalište za Bosanku, vidite da su radovi pri kraju, navedeno smo napravili interventno iz razloga zato što je gotovo svaki tjedan se događala prometna nezgoda i zbog toga smo odlučili interventno krenuti u proširenje, a u konačnici zajedno sa Hrvatskim cestama vjerujemo da ćemo u listopadu ove godine krenuti u izgradnju lijevog skretača koji je iznimno važan za podizanje razine sigurnosti, prometne sigurnosti na toj dionici. Na Pločama, Buži i Pilama smo osigurali i mjesto za zaustavljanje za građane po 10 minuta. Asfaltirali smo cijeli niz cesta na području grada Dubrovnika, nastavljamo aktivno i dalje. Cilj nam je da u četverogodišnjem mandatu sve ceste na području grada Dubrovnika budu asfaltirane. Ovdje su samo neke istaknute fotografijama, dakle od Mokošice, ulice Kneza, Domagoja, Ante Šercera, Trsteno, Kadina Ploča, znači Gornja Sela, Orašac, Gromača. Onda ono što je važno reći, cesta koja se godinama nije asfaltirala, to je ulica, dakle od dolaska Svetog Oca
Ivana Pavla II. Se nije asfaltirala cesta, odnosno ulica Petra Krešimira IV. I ulica Frana Supila. To je sve asfaltirano, uređeno, Masarykov put također i ulica Petra Zoranića. Cijeli niz javne rasvjete je postavljen na području grada Dubrovnika. Nastavljamo i dalje sukladno projektnoj dokumentaciji. Kako završimo projektnu dokumentaciju, raspisujemo nabavu, krećemo u izradu i nastavljamo ulicu po ulicu. Evo sad posljednje što smo napravili je rijeka Dubrovačka, odnosno područje Rožata, 65 tijela, odnosno rasvjetnih tijela je postavljeno na toj dionici, a do tada nije bilo tamo ničega. Također, ono što je važno istaknuti, otvorili smo i u suradnji naravno sa sanitatom i vrtni centar u Lapadu. Posljednjih godina grad Dubrovnik nije imao vrtni centar, smatrali smo to iznimno bitnim, tako da smo i taj dio riješili. Pokrenuli smo zajedno sa županijom Dubrovačko-neretvanskom i projekt Halo pomoći za starije i nemoćne, dakle narukvice koji će sigurno puno valjati do trenutka dok se ne izgradi dom umirovljenika za stare i nemoćne. Naveo sam već prethodno, ali evo mogu još jednom, povratak tradicijskih obrta u grad, zahvaljujući suradnji i sa Zakladom Blaga Djela, ali i sa Društvom prijatelja Dubrovačkih starina, dakle i cvjećarna, i brijačnica, i krojačka radionica, ali i gospar Ivo Bjočina nije ostao bez prostora, osigurao mu se novi prostor u suradnji sa Društvom prijatelja Dubrovačkih starina i sada kamenoklesarska radionica se nalazi sa strane ulaza od Pila. Uvedeno je novo produženo radno vrijeme dubrovačkih vrtića, potpisan je i novi ugovor sa Družbom sestara Milosrdnica Svetog Vinka Paulskog za novi vrtić u Mokošici. Projektna dokumentacija je pri kraju, vjerujemo da ćemo početi raditi negdje kroz ljeto kako bi do kraja godine imali novi vrtić u Mokošici. Također ono što je iznimno važno što se tiče predškolskog odgoja, da želimo što prije doći do faze uvođenja pedagoškog standarda u sve vrtiće, zato je nužno potrebna investicija u vrtiće. Osim u Palčicu koju sad radimo, projektiramo i Pčelicu za skoro razdoblje i nastavljamo dalje sa projektiranjem vrtića Solitudo. Uskoro ćemo donijeti odluku o kupnji zemljišta od vrtlara kako bi upravo na tom zemljištu izgradili novi vrtić u Solitudu. Godinama su sve žurne službe jednim dijelom bile stavljene sa strane, stoga smo, shvaćajući važnost žurnih službi, a posebno naših dubrovačkih vatrogasaca, potpisali novi kolektivni ugovor s vatrogascima u kojem se osiguralo otprilike 15% povećanje financijskih sredstava, odnosno plaća za naše vatrogasce. Ujedno smo doznačili značajna sredstva i Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja. Ove godine 500.000 kuna plus kupili smo vozilo Dacia Duster za njihove potrebe. Crvenom križu smo osigurali također sredstva za rad i kupili im novo vozilo. Ove godine krećemo sa Crvenim križem u projekt zaštite na plažama, dakle intervencije i prve pomoći na plažama, takozvane spasilačke službe. Također Zavodu za hitnu medicinu Dubrovačko-neretvanske županije osigurali smo novce za kupnju jednog vozila, na jednaki način ćemo to napraviti i u idućoj godini. Vatrogascima smo osigurali sredstva za kupnju vatrogasnog broda, a obzirom da su se brojni naši sugrađani žalili na činjenicu da u Mokošici nema laboratorija za vađenje krvi, osigurali smo sredstva za otvaranje navedenog laboratorija u Mokošici. Još možemo spomenuti kako smo formirali 5 sektorskih kulturnih vijeća, kako će 2019. godina je proglašena već Orlandovom godinom, pokrenuta internet platforma Kalendar događanja grada Dubrovnika, a sve u svrhu kako bi sama događanja se ne bi preklapala, što nam se vrlo često događalo proteklih godina. Nakon 8 godina ponovno je otvoren moderni lapadski ogranak dubrovačkih knjižnica.
Riješeni su i oni svi problemi koji smo imali dugi niz godina u Linđu, više toga nema. Također projekt ulicama našeg grada, vidite i ove godine zaživio, Dubrovačke klape su tu u gradu, pjevaju, i to je ono što, kako i na koji način mi želimo prezentirati i dio našeg kulturnog nasljeđa. I ove godine od brojnih projekata moramo istaknuti da je prvi put su maškare došle u Mokošicu u sklopu Dubrovačkog karnevala. Što se tiče same sportske infrastrukture, izrađuje se strategija sporta, vjerujemo da će biti gotova do kraja ove godine. U Gružu započne realizacija velikog sportskog rekreacijskog parka. Uredili smo cijeli niz dječjih igrališta, u Solitudu sada završavamo izgradnju novog dječjeg parka, postavila se nova tartan staza za atletičare na Lapadskom stadionu. Također možemo istaknuti sva ona važna događanja koja su se dogodila prošle godine, od svečano obilježene 25. obljetnice oslobađanja juga Hrvatske pa do spektakularnog dočeka nove godine i, kao što sam već rekao, povratka programa ulicama našeg grada na Stradun, ali i u Lapad i Mokošicu. Zimski festival ove godine je bio u izmijenjenom izdanju, bio je na području cijelog grada, nije nas baš pratilo vrijeme. Kad smo gledali presjek sada vremenske prognoze, zanimljivo je usporediti dvije godine, dakle ovu prošlu i onu prije nije. Gotovo u prosincu 2016. godine da nije bilo padalina uopće. Padalo je samo u početku prva dva dana, to se sve naravno jasno vidi. I uspoređujući s ovom godinom, to je nevjerojatna razlika. I unatoč tomu se većinom zimski festival uspio održati na području cijelog grada, i u Lapadu i u Mokošici. Imali smo ove godine kućicu i u Orašcu, što je izvrsno zaživilo. Tako da vjerujemo da nastavljamo jednak intenzitetom i dalje. A po prvi put se održao i božićni, dubrovački božićni koncert, za koji sam siguran i uvjeren da će postati tradicionalni koncert grada Dubrovnika. E sad, ono što je također iznimno važno za reći, više puta smo govorili koliko je važno bilo oformiti upravni odjel za europske fondove i međunarodnu suradnju. Zašto? Zato što upravo taj upravni odjel generira i skuplja sve ono potrebe od svih ostalih upravnih odjela i prijavljuje se na sve raspisane natječaje. U samo godinu dana smo skupili, odnosno osigurali ukupno više od 44 miliona, danas 45 miliona kuna bespovratnih europskih sredstava. Dakle, to je novac koji je grad Dubrovnik uprihodovao iz europskih sredstava, europskih fondova, a prijašnjih godina je svake godine bilo rezultat jednako nuli, jer toga uopće nije bilo i takva sredstva se nisu slijevala u proračun grada Dubrovnik. Tu smo naveli samo kratko i proces prijave na europske fondove, razvojne nacionalne projekte i pozive, sve ono što je u tijeku i što grad Dubrovnik trenutno, na što je grad Dubrovnik trenutno aplicirao. I također, da ne duljim, svi ostali gradski projekti koji su u fazi projektiranja, čija realizacija će uslijediti u nadolazećem razdoblju. Evo, ime grada Dubrovnika, odnosno svoje ime, moje zamjenice gospođe Tepšić, moje zamjenice gospođe Tokić, vam se želim zahvaliti na praćenju u ovih godinu dana, praćenju našeg grada i naravno onom konstruktivnom pa i onom kritičnom. Sve je to skupa dobro došlo i poželjno, i ukoliko imate bilo kakvih pitanja, slobodno izvolite, brošure su ovdje, evo, dane za vas i za vaše potrebe, da ako je potrebno, a potrebno naravno, i kritički se osvrnete na njih. Hvala lijepo. Naravno, zamjenica upozorava putem medija, se želim zahvaliti svim građanima grada Dubrovnika, prvo na datom povjerenju, ukazanom povjerenju, drugo, vjerujem da vide razliku i da vide sve ono što, u čemu se gradska uprava trudi i što želimo realizirati u nadolazećem razdoblju. I evo, mi ćemo svake godine na jednaki način davati
izvješće svojim građanima putem medija o tome što smo napravili u prethodnoj godini.